Za ljeto 2013. godine grad Makarska priprema nautičarima ugodno iznenađenje. Oni su naime do sada u Makarskoj luci imali svega 15 mjesta za svoje brodove, no kako smo rekli, već iduće ljeto dočekat će ih čak 110 nautičkih vezova. Riječ o izgradnji lukobrana dugačkog 240 metara, čim bi završetkom radova luka u Makarskoj trebala dobiti 110 novih nautičkih vezova. Smatramo da ćemo završetkom radova u luci u Makarskoj dobiti zbilja jedno jako nautičko središte, jedno od najjačih luka nautičkog turizma. Završetak radova očekujemo 1.5., 1. svibnja. Za sada je napravljeno nekakvih 30% posla, oko 76 od 240 metara lukobrana je do sada izgrađeno. Ukupna vrijednost prve faze je 20 milijuna kuna. Lukobran u Makarskoj je trenutno u fazi nasipanja, a izgrađeno je oko 76 od planiranih 240 metara lukobrana, čiji je investitor Županijska lučka uprava. Kako nam kaže Domagoj Marojević, ravnatelj Županijske lučke uprave, koji svako nekoliko dana obilazi ovo gradilište, sadašnja iskoristivost Makarske luke oko 14%, a nakon izgradnje lukobrana bit će oko 86% i bit će zaštićena od svih vjetrova. U drugoj fazi izgradnje lukobrana očekujemo komunalno uređenje sa šetnicom u obloženom kamenu, sa ormarićima za struju vodu, sa klupicama. I ta druga faza predviđena je za jesen iduće godine. Je li to isplativa investicija? Pa sigurno je isplativa. Mi mislimo da će luka u Makarskoj biti jedna od najznačajnijih luka otvorenih za javni promet, pogotovo ovaj nautički segment luka otvorenih za javni promet. I mislimo da će se vrijeme u Makarskoj mjeriti bar u tom dijelu nautičkog turizma prije i poslije izgradnje lukobrana. Izgradnja lukobrana sa 110 nautičkih vezova sasvim sigurno je projekt koji će preporoditi grad Makarsku. Jer do sada je Makarska luka bila označena u nautičkim kartama kao nesigurna luka i svi nautičari bi zaobilazili Makarsku, svi bogati i gosti su u biti zaobilazili Makarsku. Događalo bi nam se da bi jahta ušla ovdje u našu luku, ne bi se imala gdje vezati, okrenula bi se i išla dalje. Prema tome tu će se promijeniti struktura gostiju, znači doće gosti koji imaju puno i bolju platežnu moć, tako da će se i to odraziti na rad naših ugostiteljskih objekata i trgovina. Pored Makarskog lukobrana, Lučka uprava Splitsko-dalmatinske županije ima u planu gradnju ili nadogradnju luka u još nekoliko dalmatinskih mjesta, kao i privlačenje sredstava iz fondova Europske unije. Do početka iduće sezone planiramo završiti sa radovima na dogradnji operativne obale u luci u Jelsi, riječ je o 100 metara nove operativne obale, zatim na sanaciji, rekonstrukciji i dogradnji lučice u Starom gradu na Hvaru. Ukupna vrijednost te dvije investicije je nešto veća od 7 milijuna kuna. Zatim planiramo sanaciju luci u Sutivanu i sanaciju luci u Pučišima. Također planiramo i izgradnju nove elektromreže u luci u Komiži. Mi smo do sada kandidirali prema Ministarstvu pomorstva 3 projekta za europske fondove. Riječ je o dogradnji trajektne luke u Starom gradu na Hvaru, koja bi služila kao pristan za kruzere, zatim nova trajektna luka na poziciji Drvenika u općini Gradac i dogradnja operativne obale u luci u Bolu. To su 3 projekta čija je ukupna vrijednost oko 200 milijuna kuna. Mi smo ta 3 projekta već kandidirali prema europskim fondovima, a također do kraja ove godine planiramo još 2 velika projekta kandidirati prema europskim fondovima. Riječ je o dogradnji trajektne luke u Sučurju na otoku Hvaru, te trajektne luke u Trogiru.